Dragi ljudi, dragi outcasteri, lijep pozdrav od Danijela i Ivana, ali i današnjeg gosta, a on je pjesnik i glumac iz Petrinje. Njegovi tekstovi ne traže da se s njima složiš, nego da im ostaneš blizu. Njegov glas dolazi iz prostora u kojem se grad, tijelo i sjećanje ne mogu razdvojiti. Razgovarat ćemo u ovoj epizodi o poeziji koja ne želi biti ugodna, o glumi koja počinje te kad prestaneš glumiti i o gradu koji nikada nije samo mjesto. Naš gost danas u Outcastu je Vid Bešlić. Vid, dobrodošao, dobar dan. Hvala ti, Daniel. Puno mi znači što si me pozvao i dao mi priliku da djelujem i da razgovaram s tobom. Ovo što radiš stvarno je mali korak za tebe, ali velik za naš grad. Hvala ti lijepo. Ovo što sam rekao u uvodu, slažeš se s time ili bi nešto nadodao? Slažem se, apsolutno se slažem da gluma prestaje, kako si rekao, da gluma prestaje tek kada prestanemo glumiti. Da, vjerujem da mi kao ljudi imamo priliku komunicirati, nismo roboti i za nekih 50 godina će biti zapravo rijetko svidjeti u kafiću ljude koji razgovaraju. I mislim da evo ovaj prostor između tebe i mene je upravo gluma, to jest ne volim riječ gluma jer to odmah mi stavlja nekakvu naljepnicu da se radi o nečem lažnom, nečem pretvornom, ali usiljenom, ali zapravo gluma je taj međuprostor između tebe i mene koji se dešava sad trenutno ovdje. I glumac nikad ne nosi lice glumca. Znači, glumac nisam ja. Glumac je upravo to što sam rekao, ta interakcija koja je zapravo jako vrijedna. Pričat ćemo o tome, no ajmo za sam početak, da bismo razbili tremu, eventualnu nelagodu, čuda neki osjećaj, nazdraviti. Evo. Cheers. Živio. I predlažem da krenemo u ovo naše druženje sa brzo poteznim pitanjima, ako se za. Može. Pa ćemo se onda pričati. Dakle, jutro ili noć za početak? Znaš šta, nisam baš jutarnji tip, iako se jako trudim biti jutarnji tip. Noć mi daje nekakvu mogućnost mirnoće i volim pisati po noći jako. Zatvorim se u svoju radnu sobu, među knjige, uzmem laptop, pustim si na gramofonu neku glazbu i ima neku mirnoću, tišinu, neku magiju. Noć ima neku magiju. Jutro ili noć? Noć. Okay. Tišina ili buka? Tišina, definitivno. Zašto? Zato što u današnjem svijetu koji je bombardiran zvukovima, informacijama, džep koji vibrira svakih 5 minuta, mislim da je rijetko sta tišina. Papir ili glas? Papir. Ili glas? Trenutno sam u takvoj fazi da radim na svom glasu i budući da smo na glumi radili, imali smo doslovno kolegi 3 godine glas i pokušao sam odgonetnuti koji je to moj glas. Mislim da će odgovor trenutno biti glas. Glas, okej. Da. Grad ili rub grada? Znaš, ja sam odrastao, živjeli smo u stanu na Trgu Matice Hrvatske i preko puta je pruga i uvijek smo odlazili u taj dio grada, kako bi rekli Mala Bosna, jel? I uvijek me taj kraj me fascinirao koliko je ruralan i imao sam i vinograd na rubu grada i tamo smo bježali vikendom, imali fešte, pjevali, plesali, pili kuhano vino i ima taj rub grada neku patinu zanimljivu, da. Vidiš, nikad nisam o tom razmišljao. Ali sad da, trenutno sam, budući da sam, živim tu gdje živim, na nasipu, grad. Grad, znaš. Grad, fali mi grad, jako. Jel? Da.
Da li je naš grad? Uvijek će biti Petrinja grad. Bez Bio je obzira i na sve. Bez obzira na sve. Bez obzira. Sam ili s publikom? Definitivno s publikom. S publikom? Da. Publika je jedan metafizički moment kada se desi između glumca i publike. To je nešto što teško je to opisati, nema te riječi koja bi to opisala. Kažem ti, to je nešto iznad svega. Događa se neka magija o kojoj na akademiji, usudio bih se reći, ne govore toliko i šute. Jer gluma je nastala iz nekakvog magijskog rituala, znaš, i prije postoje neki vrač koji je ubacio sebe i ostale u trans i onda su oni u tom transu plesali. Ima nešto mistično u samoj glumi i nešto transcendentalno. Nakon ovih brzopoteznih si bolje? Manje treba? Pa znaš šta, bolje sam, da. Dobro. Ovo mi je prvi intervju, zadnji intervju sam imao, ako se ne varam, u Crnoj Gori. Dobro. Bio je festival, poetski festival i toliko sam imao veliku tremu, da ti ne mogu reći. A i sad kad smo se dogovarali, baš nisi na prvu pristao. Da. Ali to mi je čudno, moram priznat. Da. Glazbenik, Da. Pisac, glumac, Da. Umjetnik. Da. Ali kada je intervju u pitanju ili ovakav tip razgovora... Susrećem se sa sobom. I znaš, i to je taj bolni dio gdje kopaš i susrećeš se s nekim dijelovima koji tebi uopće možda na prvu ne pristaju i dolaziš do nekih istina, kroz te komunikacije. Na samom početku, dok sam te predstavljao, ja u danima pripreme sam zapravo se lomio da li te predstaviti kao glumac, da li te predstaviti kao glazbenika, kao pjesnika. Nisam mogao procijeniti što od toga je najdominantnije u tvom životu ili u tvom karakteru. Pa mi daj onda ti reci čime se zapravo sada ti baviš. Kad te neko pita tko si, šta si, čime se baviš, što mu ti najčešće kažeš? Netko je jednom rekao, ne znam tko, da je vječni student. I to mi je toliko ostalo urezano u moje biće da sam odlučio da će mi to biti odgovor uvijek kad me netko pita čime se radiš. Vječni student, da. Stalno učim, svaki dan čitam, svaki dan gledam filmove, pišem, stvaram, znači stalno sam u tom nekakvom žrvnju i osim što sam brat, osim što sam ujak, sad nedavno postao, osim što sam sin, unuk, ja sam volim reći dijete Božje. I svi smo mi braća i sestre. I sve te uloge su na nivou? Kako misliš? Kad ti gledaš iz svoje perspektive, da li sve ishenglaš kako se spada, ovo što se spomenuo, sin, unuk, Da. ujak, pored cijele te umjetnosti ili ipak negdje onako malo fulaš? Pa fulam na toj razini da uvijek mogu biti bolji i svakim danom se trudim biti bolji i tim svojim nečakinjama uljepšati svaki trenutak ovdje kada dođu u Petrinju i dati im sve ono što ja nisam imao. Da. Što ti to nisi imao? Pa znaš, nakon rata bilo je jako teško ovdje odrastati i živjeti. Mi nismo imali igralište. Današnje djece imaju igralište u Petrinji. Mi smo se igrali sa nevidljivim sjenama, sa loptom, imao si tu nekakvu, ajmo reći, dokolicu koja ti je dopustila da sanjariš, koja ti je dopustila da razvijaš kreativu, blato, bašča, sadi, ne znam, mačuhice po dvorištu, lavandu, kadulju, penji se po drveću i
To je nešto što mi je Petrinja omogućila, ali što mislim da ljudi u Zagrebu nemaju. Da li takav način života, odnosno takvo odrastanje u toj Petrinji nakon Domovinskog rata je zapravo bilo okidač za tvoje bavljenje umjetnošću, odnosno glumom, jer evo, akademija je pri kraju, jel? Da. Koliko god mogao bih se složiti s tim što si rekao, mislim da presudni momenti za bavljenje umjetnošću su bili moji prijatelji. Jedan veliki moment u mom životu je bio susret sa dedinim prijateljem Josipom Stanićem Staniosom. On je naš pjesnik petrinjski, slikar koji je živio u Križu, rodom iz Križa, ali je nakon rata otišao u Rim i tam je ostao i umro nedavno. I taj prvi moj susret s njim, kada sam mu pokazao svoje radove i dao da pročita, i on je rekao ima tu nekakvog mesa, ima tu nekakvog safta. I onda sam nakon njega sam upoznao Miroslava Kirina, našeg isto tako poznatog petrinjskog pjesnika, koji je rekao, gle vid, ako se želiš time baviti, pisati, ja ću te usmjeravati. Dao mi je različite knjige, što da gledam, što da čitam. Ja sam mu slao radove i zapravo sve se nekako kulminiralo. Usudio bih se reći da, te 3 etape su se događale. Znači susret sa Staniosom, susret sa Miroslavom Kirinom u pjesničkom smislu i na kraju Goranovo proljeće. To su neke 3 etape u mom pjesničkom ovom svijetu. A što se tiče glumačkog, definitivno u osnovnoj školi moja učiteljica Lidija Čakarić, koja je imala dramsku sekciju, i nakon nje u gimnaziji u Sisku Nikolina Mesić, profesorica iz Hrvatskog, koja je mene pripremala za Lidrano i koja je odličan pedagog. I opet ta 3. etapa, susret sa našom Petrinjkom, glumicom Jelenom Miholjević. I naravno to je rezultiralo upisom na glumu. A što je sa glazbom? Je li taj dio tebe? Oduvijek sam htio biti glazbenik. Htio sam puniti terene i kao klinac i mislio sam da ću s 20 godina konobarit, skupit lovu i pobjeći u Ameriku i kao tam ću se proslaviti. To mi je uvijek bio neki sanj. Ali što se tiče glazbe, Goran Brebrić. Još kao klinac dolazio sam sa starim kod njega i on je tu, ja sam prčko tu po gitari i on je mene snimao i tu smo radili neke demo snimke. Tako da smo on i ja, baš mi je jučer navečer poslao neke pjesme, ja uopće ne znam da sam ja pjevao te pjesme, to su neki moji stari songovi i on je jako zaslužan za time što se bavim i produkcijom i što sviram 2 instrumenta i što znam koristiti se tim elektronskim svim vrađbinama i što na kraju piše. Dobro, na kraju mi nisi rekao od svega toga što si većim dijelom ti glumac, pisac, glazbenik. Cijeloživotni glumac. Ili sve podjednako isprepleteno. Sve i ništa. Sve i ništa? Sve i ništa. A? Da. Pa li to dobro? Cijeloživotni glumac jer to što sam glumac daje mi mogućnost da budem i ovo, i ono, i ovo. Znaš, kad gledaš, na primjer, ljude. Evo, na primjer, jednog doktora završi fakultet i on je cijeli život u ulozi doktora i onda kad ode u mirovinu, nastupa depresija. Jer jednostavno upadne ta maska koju je cijeli život nosio. Najčešće kad mi malu djecu pitamo kao šta ćeš biti kad odrastiš, oni ti odgovore bit ću, ne znam, vatrogasac, bit ću avijatičar i slično.
Ali mislim da tu griješimo, da trebamo imati tu slobodu da u ovom životu možemo biti sve, a ne samo jedna uloga. Mi na prvoj godini glume, kada smo se susreli sa samim sobom, a znaš kako kaže ona jedna poslovica, lakše je susret se sa anđelom nego sa samim sobom. I kao da smo, kao kad čistiš luk, skidaš slojeve i plačeš. I zapravo te maske koje smo mi stvorili u tom društvenom kontekstu su jako pogubne. I čovjek mora imati mogućnost u ovom, dan ti je jedan život i moraš i dopustiti okusiti tu slobodu. Ali da li to moguće u današnjem svijetu? Ti si imao tu sreću ili nesreću? Ja mislim da je danas... Na akademiji si se na početku morao suočiti sam sa sobom. No siguran sam da postoje ljudi koji cijeli svoj taj jedan život provedu na način da se nikad ne suoče sami sa sobom. To je tužno. Ali to je istinito. To je istinito, da. Zato te i pitam, šta misliš, da li postoje ti nekakvi egzistencijalni i niz drugih nekakvih razloga zbog čega ljudi si ne dozvole? Apsolutno. Prvo financijski. Jer ovisan si o svojoj tituli, o svom poslu, o svom pozivu i da bi preživio. Ali ja mislim da se to polako mijenja i vjerujem da će gluma kao zanimanje postati sigurno za nekih 50 godina, ako ne i manje, predmet u školi. Jer ti mobiteli i to sve će nas toliko udaljiti od nas sami da ćemo se morati na neki način vratiti sebi. A to je jedino moguće kroz umjetnost. Što za tebe znači umjetnost? Sada, sa 25 godina. Lifestyle. Okay. Sve ili ništa. U najstrožem smislu. Jer ti da bi bio umjetnik, ti trebaš prije svega, mislim, mogu ja naslikat sliku, ali nisam slikar. Znaš, mogu ja napisat pjesmu, ali nisam pjesnik. Ali mogu nešto našvrljat. Ali u tom ajmo reći, u nekom teološkom smislu biti umjetnik za mene je dopustiti da kroz tebe govori neka veća sila. Neka veća sila koja je iznad nas, koja je iznad svih bogova. Jer kad gledaš u dramskoj umjetnosti, drama se temelji na sukobu. Znači na dramskom sukobu. Kada pogledaš ove stare grčke drame, tu je uvijek pojedinac u sukobu sa sobom, sa svijetom oko sebe i sa Bogom. Znači, a taj Bog, iznad tog Boga je i ta neka sudbina. I mislim da upravo umjetnik mora biti u vječnom sukobu i da bi stvarao. To znači da si i ti u sukobu? Apsolutno, da. To je stalni sukob, odnosno sukob sa određenom pojavom koji je fiksiran ili se mijenja taj sukob? Sukob je tu prisutan, kao što sam rekao, u meni samome. Ako si gledao moju monodramu, upravo taj sukob sam na sceni iznesao na taj način da vidim tko to živi u meni. I onda sam rekao, ok, postoji neki pogan vid i postoji neki religiozni vid, kršćanski vid. I ajmo vidjeti kako ta dvojica funkcioniraju na sceni. Ajmo ih staviti. Ajmo vidjeti kako ovaj priča, kako se ovaj ponaša, kako se ovaj ponaša. Kako ovaj pjeva, kako ovaj diše, kako ovaj se kreće na sceni. Taj paganski vid. A kako ovaj vjerski vid trenutno priča iz mene.
I naravno da su oni u sukobu, i to u vječnom sukobu. Oni I nitko... koji ne znaju, oprosti, samo krajem prošle godine Petrinjsku, ali i sisačku publiku upoznao si sa svojom prvom monodramom, o tome sada pričamo. Da. Kako je nastala ta monodrama? Kako si izvukao taj dio iz sebe da bi ga mogao prikazati u monodramu? Da. Taj dio me zanima. Znaš, ja naravno mogu sjediti i promišljati o sebi, ali nikada ne bi tvrdio da to što promišljam je ispravno ili da sam to zapravo ja. Znaš, da. Kako si ti znao da to pogansko, što smo vidjeli u monodrami, jesi zapravo ti? Da nije to neka fikcija, da to nije neka želja, da to nije neko promišljanje ili maštanje, nego da uistinu je to dio tebe. Znaš, nakon što sam dobio nagradu za mladog pjesnika, Goranovo proljeće, naravno da sam bio i uzbuđen i sretan i prvi put sam doživio da iz mojih očiju plaču suze radosnice. I onda sam rekao na koji način bih mogao te svoje zapise, te moje autofikcije, taj moj magijski realizam predstaviti svijetu. Tako je i došlo do samog naslova ektoplazma. Jer ektoplazma jest ono nevidljivo što postaje vidljivo i to je gluma isto tako, nevidljivo, ovaj prostor sad je, koji je nevidljiv, evo tu je među nama. Ali Ali to što postaje vidljivo ne mora biti realno. Može biti s greškom. Apsolutno. Okay. Apsolutno. I onda sam rekao, ne želim napraviti klasičnu promociju knjige, gdje će sjediti književni kritičari, ne znam, Miroslav Kirin, ja. Da, znamo kako se to radi. Da, i čitat ćemo poeziju, bla, bla, bla. Htio sam napraviti predstavu. Nešto u stilu Bob Wilsona. I onda sam gruntao dosta i to se nekako sve izjalovilo. I čak sam u jednom trenutku i iskreno da ti kažem, odrekao sam se tog teksta. Krivio sam ga za svoje stanje u kojem sam bio, krivio sam ga za te spoznaje koje sam spoznao. A da li se onda možeš složiti s time da to možda, da ta samo spoznaja ili to nešto što je u nama unutra ili to što glumimo danas jedno, sutra drugo, a zapravo smo nešto treće, da to možda i nekad nije baš dobro. Možda je bolje se samo ufurati u jednu ulogu i dignuti glavu i pići tako kroz život. Ne zadavati si sam sebi rane, evo. Sad sam te doveo ovu dilemu ili... Ne, zanimljivo mi je na koji način si postavio to pitanje. Gle, volio bi od tebe dobiti nekakvu praksu na koji način ti kao glumac imaš određena znanja i sposobnosti da sigurno taj dio možeš u sebi vidjeti puno lakše nego mi koji nismo glumci i koji nemamo ta znanja. Pa to bi volio od tebe dobiti nekako taj praktični dio da me uvjeriš što ja večeras trebam napraviti da sutra budem bolje. Da budem sam sa sobom bolje. Evo, to mi je cilj. Pa evo, skinut maske. Ali kako da ih skinem? Užiš? Pa rekao sam ti. Znači, na način da se suočiš sa sobom. To je jedini mogući način da... I da onda to što sam se suočio pokušavam zaboraviti ko ti. Odrknem se tog teksta. Da, zapališ ga. Šta sam napravio onda? Šta si ti napravio? To je Sizifov posao. Definitivno. Zajebano je. Da. Ali, ono što je meni, na primjer, dalo mogućnost da se suočim,
to ne možeš kupiti to iskustvo novcem, ne možeš otići u Disneyland i otići na one sve vragolije, otputovati, ali to je jedno iskustvo koje živi u tebi i možeš kupiti sliku, možeš kupiti namještaj, ovo ono, ali ta neka iskustva su neprocjenjiva. I što je tebi to iskustvo donijelo u životu? Drugačiji pogled na svijet. Mogućnost da komuniciram sa svijetom kroz sinkronicitete. Da sam sinkroniziran na način da dobivam nekakve odgovore u svakodnevnici. Znaš. Ali što se tiče same predstave, da se vratim na to, na sceni ja ne glumim sebe. Ja na sceni sam rekao ja sada, znači ja sam glumac autor, ja sam napisao taj tekst, ali ja igram tog lika na sceni, znači nisam ja, jer gluma nema lice glumca, nego mene. Ne mene, nego znači tog glavnog protagonista, a to je taj nekakav čovjek koji je zarobljen u nekakvoj vremenskoj crvotočini, koji putuje kroz prijeratnu Petrinju, poslijeratnu Petrinju, prijepotresnu, poslijepotresnu Petrinju i koji se na kraju shvaća da on mora biti živ i da sukob mora biti živ. Okay. Da bi on bio živ. Jer bez sukoba nema života. Šta bi onda? Svi bi bili u zenu, bili u nirvani i plutali bi, levitirali bi po svijetu, da nema sukoba. A šta ti se čini, da li današnji svijet pluta, više pluta, ili je u sukobu? Znaš šta ću ti reći? Ali u tom smislu sukoba na kojeg ti misliš. Da, znaš šta ću ti reći? Da. Ove pizarije, gadne koje se dešavaju. Otišao sam u Zagreb prije sad već 4 godine i živio sam tamo jedno vrijeme i iako je udaljeno od Petrinje nekih 60 km, primijetio sam jednu fluidnost kod ljudi u Zagrebu. Ovo može i ovako i onako i je i nije. Kako ćemo, lako ćemo. Da, ali mi u Petrinji imamo običaj, kao što kažem u svom manifestu na početku knjige i na početku monodrame, kažem, postoji nešto herojsko u nama. Tu se slažem. Znaš, tu se slažem. Ovdje na našem području. Da. Iako je ova zemlja natopljena nekakvom neobičnom energijom i krvlju, jer su se tu stalno ratovi vodili, mi imamo neku mogućnost da kažemo ovo je crno, ovo je bijelo. Nismo stalno u toj nekoj sivoj zoni, u tom nekakvom području bez signala. Znaš? I to mi je bilo fascinantno jako primijetiti odnos mentaliteta Zagreba i Petrinje. Da li misliš da mi sa ovog područja, ne mislim tu samo na Petrinju, mislim i na Sisak i na Glinu, zapravo na cijelu tu našu Sisačko-moslavačku županiju koja je baš u nekom čudnom položaju, iako ima ogromne mogućnosti, ali eto, zakinuta je, kako god to netko shvatio. Da li misliš da nedovoljno glasno izražavamo to crnilo, odnosno tu bjelinu? Primjećujemo, znamo, vidimo, ali kad treba reći, kao da šutimo. To je moje mišljenje. Zato sam i napisao manifest, da nas osvijestim. Ja se sjećam da su mi ljudi govorili da nakon predstave su ljudi odlazili uplakani nakon monodrame, jer sam ih suočio sa njima samima. I kao što kaže taj manifest na početku, postoji nešto herojsko u nama. Najprije idemo gore, pa onda dolje. Znači okusimo i crno i bijelo. Ali nam je uloga stvarati harmoniju. Jer bez harmonije, bez sklada, ovaj svijet ne funkcionira. Onda odlazimo u kaos. Onda nismo u redu, u formi. A u formi je ljepota. Nije ljepota u prometejskoj slobodi, u nekakvom znaš. Kupovanju. Da. Skupih stvari, da. stvari. Da.
ili manje brandiranih? Pa ne ono sad, ne govorimo o materijalnom, nego nekoj slobodi koja nam se prodaje danas. Nama se danas prodaje neka ideja o nekoj slobodi. Ali jedino u formi, kao i u glumi, ti moraš, znači, kroz tog lika, znači, on je zadana forma, dobio si lika na papiru, imaš određen tekst, ti imaš jako tu malo šanse okusiti slobodu. Ali ti moraš u tom zadanoj formi, u tom, ajmo reći, pomozi mi, u tom tekstu, tako je, pronaći kako biti slobodan. I u tom je ljepota. Čitati među redovima, zapravo, na neki način. Da. Što misliš, da li su Petrinjci, kad pričamo o monodrami, još uvijek smo na tome, shvatili dovoljno tvoju poruku? Pa i Siščani, jer u Sisku si prikazao. Jesi zadovoljan sa reakcijama i da li si postigao barem donekle to što si želio? Moja želja i moja namjera je bila, kako i sama monodrama završava, sa meni najdražim dijelom u cijeloj predstavi i cijelom mom tekstu. Kaže, možda na vrata, znači svijet se raspada, apokalipsa je, i možda sad, baš sad večeras, na vrata pokuca posljednji Adam. I u tom trenutku sam shvatio da ne trebamo sjediti i čekati da neko pokuca, nego da mi moramo pokucati na vrata. Mi moramo biti koji kucamo, koji tražimo odgovore, koji razvaljuju vrata. Razvaljuju. Rekli bi, treba uzeti stvar u svoje ruke. Tako je. Da. I to je bila glavna poruka. Jesi zadovoljan sa tim kako je ta poruka prihvaćena i da li je dovoljno dobro prihvaćena? Znaš, ja ne živim od tuđih potvrda. Jel se to nekom svidjelo, jel netko prihvatio, nije prihvatio. Mislim da je bitno da je negdje ostalo tu. Da si poslao poruku. Da sam poslao poruku. Pa i da mi sutra netko kaže, joj, znaš, svidjelo mi se taj dio u tvojoj predstavi, ili joj, kad si igrao Molijera, kad si igrao Rasa, u onom dijelu si mi baš bio dobar. Kad si onako odigrao, znaš. Ili kad si igrao, ne znam, šta sam igrao sad, Hamleta, tu si mi baš bio u tom dijelu, to mi je nešto napravilo. To me, evo, natjeralo da promišljam, dalo mi je razlog da živim. Da. Oni koji nisu vidjeli monodramu, kakvi su planovi dalje s monodramom, da li će se moći negdje uskoro ponovno vidjeti, kakve su želje, dakle što će se dešavati sa tom pričom? Monodrama, znači, prva monodrama. Igrao si u Petrinji, igrao si u Sisku. Htio sam biti na svom terenu za početak, da vidim kako to tu funkcionira. Da, to isto baš nije normalno, ja bih rekao. Obično ljudi prvo igraju okolo, a onda dolaze u rodni kraj, jer kažu najteže je doma raditi takve stvari. Ok, izabrao si drugačiji put. Da. Dobio sam poziv ovo ljeto od Vinka Radovčića u Zadar na festival monodrame. Tamo će biti njezina, ajmo reći, premijera pred malo drugačijom publikom. Isto tako plan mi je u Zagrebu igrati ovu godinu i nakon toga imam u vidu osim monodrame napraviti još par projekata. Evo, upravo je Ministarstvo kulture prihvatilo moju novu zbirku poezije, koja se naziva Djevac i koja se susreće sa svim mračnim stranama kazališta i tog kazališnog svijeta, tog podzemlja, i koja u konačnici doživi nekako na kraju spasenje, jer imaš raskajanje, pokajanje i na kraju Lady Gaga je zapravo neki Vergilije 21. stoljeća koji sa mnom prolazi kroz svu tu tamu i koja na kraju
izlazi iz neke ispovjedaonice, a ta ispovjedaonica je upravo ta zbirka. Djevac. Djevac, da. Kad smo kod nove zbirke, idemo se vratiti na Goranovo proljeće i te zbirke koja je zapravo, pa ja ću reći onako klasično, otvorila vrata za dalje, Da. što možda i nije ispravno i točno, Je, apsolutno ali je. zbog lakše komunikacije. No prije toga samo mi reci, prva monodrama, di si sve još igrao, s čime se onako ponosiš od tih dasaka koje život znače i da kako serije, filmovi, i te sve bilo u ovom periodu. U ovom periodu sam bio i u par sapunica, sjenama prošlosti, i bio sam u crno-bijelom svijetu, isto tako. Tebi kao mladom glumcu nije ispod časti igrati u sapunicama. Pa mislim da... Oko toga se stalno lova Da. koplja, Da. neki su protiv toga, neki Da. su za to, dobra je lova, brzo je, naporno je, ali bla bla bla. Drugi ne, to je atak na glumu zapravo. Di si ti kao mladi glumac s time? Pa gledam to na način da je to jedno iskustvo koje se isto tako ne može platiti i koje je potrebno mladom glumcu. Treba glumac što više koračati u neke nepoznate prostore da bi bio bogatiji. Da bi bio bogatiji, apsolutno. I nemam problem sa sapunicama, sa serijama, sa takvim formatom sadržaja. Ok, osim sapunica. Osim sapunica. Pa znaš, bio sam na fakultetu, 3 godine, u klasi Joška Ševe sad, zadnju godinu, i iskreno da ti kažem, bio sam razapet tamo. Radili smo velike stvari, radili smo Alana Ayburna, Privatni strahovi na javnim mjestima, radili smo Hamleta, radili smo Molijera, Šekspira. I zanimljivo je da u svim tim dijelima uvijek postoji Bog. I da ta mogućnost da osjetiš u tom Dostojevskom, mislim da je to jedan monah rekao, da se susreo s Bogom kada je čitao Dostojevskog. I usudio bih se reći da dolazim iz vjerske obitelji, katoličke, mama je velika vjernica, otac isto je bio pokojni. I usudio bih se reći da nisam prepoznao Boga i nisam upoznao Boga u toj mjeri koliko kad sam zakoračio u to nepoznato i kada sam se počeo baviti glumom. Znaš, jer... Što se dogodilo? Igrali smo presudna Čehova, djelo Galeb. To je bilo 2023. ja mislim, na akademiji. Tamo sam dobio Goranovo proljeće i sad je tu jedan glavni protagonist, Trepljov, koji je mladi buntovni umjetnik, avangardist, koji radi nekakvu predstavu na jednom imanju u Rusiji, koji ima nekakve sukobe sa samim sobom, sa svojom majkom, sa okolinom. Hoće li ga prihvatiti budući da je on ipak dijete glumice. I profesorica je htjela da igram Trepljova, tog lika koji se na kraju ubije zbog umjetnosti i zbog cijele situacije, naravno. Ali onda smo shvatili da bi me to moglo malo poljuljat. U kojem smislu? Pa budući da sam pjesnik i ajmo vidjeti malo, ajmo ti dati ulogu Sorina, da vidimo kako barataš u tome. Ovo znamo da ćeš odigrat, ok, ajmo vidjeti Sorina. I dali su mi Sorina da igram. Sorin je njegov ujak. I ja sam doživio na sceni jedno transcendentalno iskustvo. Ja sam plakao u jastuk svaku večer. Ja sam levitirao
ja nisam jeo, ja sam bio u jednom takvom bunilu i ta me predstava toliko probudila duhovno, šupila, da nakon toga sam se pobjegao sam na Susak i bio sam tamo onako cijelo ljeto i sam gledao u more i shvatio sam da gluma nije samo mi se igramo, ne volim kažem opet tu riječ gluma, nego igra. I onda shvatiš da gluma nije samo ta igra, nego da je to nešto dublje i da se igra sa tvojom podsviješću i s tvojim emocijama i sa tvojim konstalacijama. Ja se sjećam, na primjer, nakon te uloge sam potpuno drugačije bio suočen sa samim sobom i bio sam isto tako drugačiji odnos ljudi bio prema meni i sve se nekako preokrenulo, znaš. I sjećam se Bele, moje kolegice i Janje, mi smo prije predstave uvijek molili za predstavu da bude dobra. I sjećam se, sad trebam ja izaći na scenu i reći Trepljov se ubio. I ja nisam mogao izaći na scenu. Čekamo. Oni mene čekaju svi na sceni. Da ja izađem. Već je prošlo 2 minute. Ja ne mogu izaći to reći. Ali, pretpostavljam da shvaćaš da je možda neko u publici u tom trenutku rekao ili pomislio pa on je neprofesionalan. On je morao izaći na pozornicu, on je morao... Izašao sam ja na pozornicu, jasno, da, ali znaš kako ljudi shvaćaju, jel? Da. Apsolutno. Ali, kao što kažem, ne živi se od tuđih mišljenja, znaš. Ja znam, da. Znaš, da. Ne živi se od tuđih mišljenja i... Treba ostati svoj. U cijelom tom poslu, znaš, treba, osim što kažeš ostati svoj, treba razmišljati svojom glavom i furati svoj film. Kako se pripremaš za uloge? Kako si se primjerice pripremao za crno-bijeli svijet? Kako si bio lik loše, jel? Da. Plavi orkestar, njihov repertoar poznaješ ili si se tek upoznao kad si... Nikad nisam slušao Plavi orkestar. Dobro. Nikad. A nakon crno-bijelog svijeta? Da, rekla mi je sestra, vid, moraš. I onda sam ona kao slušao, znaš. Da. Pa nema tu puno filozofije, ajmo reći. Ti dobiješ tekst i naučiš taj tekst i zapravo najgore ti je na setu jer set ti, svaka minuta je tamo vrijedna. Znači, nema vremena za ponavljanje, za neke tvoje hirove. Znači, moraš biti strog, profesionalan i odradi to ko da se baviš glumom cijeli život, ne. Jesi bio zadovoljan sa tom ulogom? Pa jesam, to mi je otvorilo neka nova vrata i nakon toga su me i ljudi drugačije doživljavali? Ne doživljavali, nego su vidjeli neku moju novu stranu koju nikad nisam prikazivao. To je moja zapravo prva uloga, debitanska. A jel? Da. Dobro, to nisam znao. Da. I nakon toga su se nekako kockice same po sebi poslagale. To je otvorilo isto vrata. Da, to je bilo 2019. ili 2020. I onda sam 2020. upisao glumu. Da. Kako izgleda ta vaša glumačka akademija? Šta tamo svega ima? Nemoj mi otkriti sve, čitat ćemo u Djevcu, ali me onako malo zainteresira i za tu crnu stranu kazališta i svega toga. Svašta smo čitali po novinama o toj akademiji, svašta čujemo od upisa preko veze, samo sinovi glumaca. To sve stvarno tako ili kako si ti to doživio? Da li si ikada rekao tijekom akademije što meni ovo treba? To nije uopće ono što sam ja mislio da je. Nikad nisam imao dvojbe. Dobro. Ja sam odvijek govorio to je to i neću dopustiti da mi iko sruši taj san.
Ja sam tamo došao sa pogledom risa. Znači, moje oči su bile oči risa. Ja sam se trgao, ostavio sam dušu tam na tom plesnom podiju, na toj pozornici, na toj sceni gdje su igrali veliki velikani od Šovagovića pa nadalje. Što ti je na toj akademiji bio najveći izazov? Znaš, uvijek će biti ljudi koji ti ne žele dobro u tom poslu. I ako ćemo biti, na primjer, ja i moj kolega na audiciji za nekakvu predstavu, za nekakvu ulogu, naravno da će on navijat ili da ja dobijem, a ne on. Jasno, da. Mislim. Ali da sam na akademiju došao kao pogubljeni dečko iz provincije, jesam, priznajem, da. I nisam se odmah na prvu snašao. I onda nekako kroz te uloge, kroz razgovore, kroz druženja sam prihvatio tu akademiju i volio bih jednog dana biti tamo profesor. Raditi sa djecom i s mladima, jer to je po meni jako plemenito. Da li bi onda ti radio nešto drugačije? Apsolutno. Od onoga što su radili s tobom? Da. Na primjer? Pa mislim da na mojoj klasi je bilo dosta ljudi koji su plakali i kojima je bilo jako teško. Ja sam to gledao sve i tješio ih i to su te neke unutarnje borbe i mogu, ne mogu, ne znam kako, zašto ovo moram sad reći ovako. I onda sam rekao, tu se treba nešto promijeniti. I ja želim to promijeniti. Želim biti promjena. Večeras, sada, želim biti promjena. Da se tamo neke stvari možda promijene na taj način da dopustimo mladim glumcima više autorskog, više autorstva, jer, gle, ti imaš, znači, akademiju u Splitu, akademiju u Osijeku, akademiju u Rijeci, ako se ne varam, i u Zagrebu. Godišnje izađe negdje oko 50 glumaca. Gdje će oni svi naći posao? To sam te htio pitati, da. Da. Hrvatska je mala zemlja, da. A čini mi se da je kvota baš muška, bi rekli. Da. I onda sam rekao, gle, jedina mogućnost da ti glumci budući budu nešto je da budu autori, glumac-autor. Jer ti kao glumac-autor imaš mogućnost graditi sebe, nisi zapravo jedna ona lutka na koncu s kojom redatelj manipulira i kaže ti budi ovdje, stani ovdje, ovo ono. Da dobiju tu slobodu, ali opet da pronađu sebe, znaš, jer vidim dosta izgubljenih ljudi i to me plaši, jako me plaši to. Vi sada se vraćamo na Goranovo proljeće, sam si rekao, ta nagrada otvorila je neka nova vrata, zapravo označila neki novi početak nekog novog vida. Kako je došlo uopće do te zbirke, do Goranovog proljeća i što se točno promijenilo s tom nagradom? Do te zbirke je došlo, to se samo nizalo, to je išla pjesma za pjesmom. Sjećam se te godine, to je bio potres, živio sam sam doma, u kući i osim što sam radio tulume, svi su tu partijali kod mene i pekli smo roštilj na dvorištu. Ja sam sjedio u radnoj sobi i sam je printer printao tekstove i to sam slagao i poslao na natječaj i sve ostalo dalje povijest. Da li si to pisao sa namjerom upravo da se javiš na Goranovo proljeće, da to objaviš ili jednostavno da izbaciš iz sebe ono što je u tebi gore? Da. Pa, nagrada puno znači mladom umjetniku. I lagao bih kad bi rekao da mi ne znači. Ali da sam išao... Koliko nagrada ta znači za biznis kao takav? Da. Pa čuj, mislim, nijedan glumac do sad nije dobio, ako se ne varam, Goranovo proljeće. I drugačije ljudi naravno gledaju i traže od tebe onda i da to
potvrdiš i da dokažeš dalje. Ono, ja se sjećam, ja sam bio u jednoj velikoj krizi kad sam shvatio da ja sad nakon ovog moram napraviti nešto još bolje od toga. I zato se dugo kuhala ta nova zbirka Djevac u meni i nisam znao kojim glasom da progovorim, što želim reći dalje. I kako dođeš na odgovor na to pitanje? Samo sjedneš za stol, dobro, priključiš se, okay, gore, na izvor, okay. I samo teče iz tebe. Da li tako? Znaš kako piše u Bibliji, nemoj se brinuti što ćeš govoriti, Duh Sveti će govoriti kroz tebe. Da li na taj način rješavaš i, svakodnevne probleme? Jer svi mi prolazimo u životu kroz profesionalne nekakve probleme, izazove, ali i kroz ove obične životne, od plaćanja računa do, curenja jedna metoda koju ću ti, I šta onda? Reći ti jednu metodu koja meni pomaže. Znači, napišeš prvo pjesmu sa svojim negativnim osjećajima, sa onim što te muči, i onda ju iz tog mola prebaciš u dur. Kužiš? Kužim. I onda se stvari počnu vrtiti u pozitivu. Da. Počnu se rješavati. Pisanje je alkemija. Pisanje je alkemija. Što činiš kad želiš pisati, imaš potrebu, ali ne ide? Jer se to dešava? Pa uvijek je to je poznato da postoje te umjetničke krize. Mnogi su govorili o tome i sam sam bio u toj jednoj umjetničkoj krizi gdje nisam znao što nakon Goranovog, šta može biti više od toga sad. Ajmo napisati roman. I onda sam otišao na Susak i tamo sam napisao knjigu koja uskoro izlazi, Apoksiomen. To je, ajmo reći, manji neki roman koji govori o sukobu identiteta i koji koristi metaforu apoksiomena za metanoju, što bi značilo neka preobrazba ne u kukca, kao što smo vidjeli kod Kafke, nego preobrazba u nešto pozitivnije, u nekakvog anđela, u nekakvog apoksiomena, u nekakvog snažnog sportistu koji se čisti, koji je stalno u tom pokretu čišćenja, koji struže za sebe te slojeve. Spomenuo si, odnosno rekao si nam, prva zbirka, izbacio si iz sebe ono što si morao izbaciti. Da. Pa sad taj roman koji donosi anđela na kraju, dakle nešto pozitivno, lijepo, dobro. Da. Djevac, poezija o crnilu kazališta, ajmo to tako reći. Na samom početku si rekao za 50 godina nećemo znati komunicirati, bit će katastrofa. Bojiš li se te budućnosti? Što nas čeka? Ti si, evo, mladi umjetnik, 25 godina, sad ćeš 26. Pred tobom je još dosta vremena tog jednog života. Što misliš da on donosi? Ja, koji imam 55, ne nadam se dobrome, ali nekako si uvijek kažem, tebe neće biti kad to sve skupa dođe. Ali šta će biti sa mojom djecom, veliki je upitnik. Kako ti doživljavaš tu budućnost? Daniel, dogod nas ima koji se zalažemo za to i koji forsiramo to do maksimuma, uvijek će biti knjige, uvijek će biti pisane riječi, uvijek će biti glazbe i uvijek će biti te empatije koja je najbitnija za ovaj svijet. Ali te empatije ima sve manje i manje, mislim, tome svjedočimo. Da, usudio bih se reći da je danas... Mi smo zapravo, evo, jedan živi primjer. Da. Imali smo strašnu empatiju u trenutku potresa, o Domovinskom ratu neću niti pričati. I ta empatija je trajala određeno vrijeme. Danas, ko se sjeti Petrinje? Ko se sjeti ovih ljudi u kontejnerima? Ko se sjeti da mi ne možemo 5 godina nakon normalno prošetati gradom, da nemamo centar grada, 5 godina nakon? Da. To se niko ne sjeti u Zagrebu više, a kamoli u Splitu, u Dubrovniku. Ljudi žive svoj život od ogromne empatije
svaka čast svim volonterima, svim ljudima koji su priskočili u pomoć. To je bila val empatije, val ljubavi, val pomoći, ali to je vrlo brzo nestalo. A gledamo sada ova sva čuda koja se dešavaju oko nas, tu empatije nema mrvica. Empatija je danas luksus. Luksus. Slažem se s tobom, da. Da. A što kažeš na ovu umjetnu inteligenciju koja prijeti mnogim zanimanjima, pa tako može prijetiti i poeziji, može prijetiti i novinarstvu i svim tim čudima. Jel se toga bojiš kao mladi čovjek? Nikad neće zamijeniti čovjeka. U to sam uvjeren 100%. Zašto to misliš? Zato što umjetna inteligencija nema dušu. Nema empatiju. Dušu. Nema emociju. Da. Da. Misliš da je to jedini razlog? Da će nas to očuvati? Da. Od kompjuterizacije u to. Definitivno. Empatija, osim empatije, umjetna inteligencija nikad neće imati dušu. Da. Možemo ju ugraditi srce umjetno, možemo ju ugraditi srce od nekog čovjeka, možemo je staviti naprijed Frankensteina, ali nikad neće imati tu božansku česticu u nama. Nikad. A gdje u toj cijeloj priči je Petrinja? Koliko je Petrinja za tebe bitna? Petrinja je... Koliko je Petrinja ti, odnosno koliko si ti Petrinja? Petrinja je moj povratak u djetinjstvo. Petrinja je moj povratak u mene samu. Petrinja je za mene prostor moje bolesti na način da tu sam doživio i prve neugodne situacije i prve prvi heartbreak i prve suze i prvu bol, ali i prvu radost i prvu sreću i prvo zajedništvo. I Petrinja nije samo grad, Petrinja su ljudi i koliko god klišej zvuči, ono što, na primjer, današnje djeca u velikim gradovima nemaju je upravo to zajedništvo koje mi tu imamo. Ti si mene nazvao, pitao ćeš hoću, znaš i svi se znamo i radimo ko nekakvi mali mravi u nekakvom carstvu mravinjaka. I Petrinja, koliko god neki misle, Petrinja je provincija, ali Petrinja je provincija u tebi. Nije provincija Petrinja. Provincija je u tebi i u tvom stanju duha, tvom stanju svijesti. Tako da usudio bih se reći, koliko god misle neki da je u Petrinji žive neki primitivci, rijetko ko zna da su mnogi umjetnici niknuli iz Petrinje. Jelena Miholjević, prva akademska ženska kiparica Mila Vod, Boris Miholjević, Davor Žilić, Salopek, gospodin Salopek koji je vrhunski arhitekt, i mladi umjetnici od fotografije, slikarstva, kiparstva. Evo, moj bratić je na umjetničkoj akademiji, studira kiparstvo i Petrinja je grad umjetnosti, uvijek je bio. I da li misliš da je u ovom trenutku na dobrom putu da i dalje ostane grad umjetnosti? Ako će u provinciju. Ako će Petrinja i gradonačelnica i sustav politički dopustiti Petrinji, jer ja sa svojim poslom nemam perspektivu u Petrinji, mi nemamo kazalište. Ako Petrinja da mogućnost, a to sve ovisi o politici naravno, da mogućnost mladima da ostaju tu, da im ono što im je potrebno, Petrinja može prerasti i sama Banija može prerasti u jednu Istru, jer i geografski su slične. Ali imamo Zagreb 50-60 km tu od nas. Da. Koliko nam je to teret, a koliko zapravo dobra stvar? Meni se nekada čini da, bez obzira što mi pljunemo do Zagreba, ipak taj Zagreb ostavlja trag na mjestima koja su blizu njega, na način da ne dozvoljava toj maloj sredini zapravo
da se razmaše i prodiše u punom smislu riječi, jer šta će nam kino, imamo kino 50 km dalje. Karikiram, ali šta će nam kazalište, imamo kazalište, pa ko želi može sjesti u auto, na autobus i začasti u Zagrebu. I da, za sat vremena, da. Kužiš? Da, što mislim, da. Taj dio mene osobno najviše muči. Kužim, da. Šta ti misliš? Da li nam to je? Ili iz tvoje perspektive, dakle, došao si iz, ajmo reći, malog mjesta, iz provincije na akademiju i koliko ti je to odmoglo, a koliko zapravo pomoglo u tvom sazrijevanju i daljnjoj nadogradnji? Ti kad gledaš, na primjer, svi veliki umjetnici su niknuli iz malih mjesta. I ono što provincija daje, osim tog zajedništva i svega toga, daje taj jedan, usudio bih se reći, drugačije vrijeme teče u Petrinji, a drugačije u Zagrebu. To sam slažem, da. Znaš, i koliko god misliš kao, ok, možeš uzeti knjigu, čitati je i u Petrinji i u Zagrebu, i sjesti u sobu i čitati. Ne, drugačije tamo, drugačije teče. Definitivno. I čitanje u Petrinji je sasvim drugačije od čitanja u Zagrebu, jel da? Da. Da. A da li je uvijek to čitanje u Petrinji bolje nego čitanje u Zagrebu? Znaš, ti spominješ odlazak na Susak, jel? Da. Zašto to spominješ? Zato što ti je to bitno, znači imaš neku drugačiju perspektivu, neku druga energija se dešava upravo na tom Susku. Drugačija energija je u Petrinji, a drugačija energija je u Zagrebu. Apsolutno, da. I ti imaš tu privilegiju da možeš miksat te energije, ali netko jednostavno nema. Da. Pa moje pitanje glasi zapravo treba li ipak nekada malo pobjeći iz konkretno Petrinje, pogledati svijet nekim drugim očima, pa onda vratiti se kao što se ti vratiš da bi dobio punu sliku zapravo. Gle, mislim da osoba koja se želi baviti umjetnošću, da mora imati taj tu širinu da okusi i gorko, i slatko, i kiselo, i ljuto. Pa tako i da okusi i život na Susku. Tamo sam odrastao, cijelo ljeto smo tamo ljetovali i Susak ima jednu nemoguću energiju i tu divljinu koja je današnjem čovjeku potrebna da se makne iz tog matriksa. A opet u Zagrebu kad gledaš Zagreb funkcionira na način da radi kao jedan mali mravinjak i samo posao, kuća, doručak, ručak, večera, ajmo brzo ovo a nema tu mogućnost, to sam već i rekao, ali opet ću se ponoviti, nema tu mogućnost da ti da tu jednu dosadu. I u toj dosadi se stvara se, u toj jednoj dokolici se stvara mogućnost stvaranja mašte. A mašta je jača od bilo čega. Jer ti pomoću mašte stvaraš. Prvo ide imitacija, pa tek onda kreacija. Znači, kreacija je najveći stupanj glumački, kad ti možeš improvizirati, kad ti možeš svirati džez, kad ti improviziraš u džezu. Jer džez je nastao na improvizaciji. Gdje si ti sada u te faze? Pa budući da iza sebe već imam jednu predstavu koju sam napravio sam s toliko godina i napisao sam i knjigu i napravio sam kratke filmove, Drveno raspelo i glumio sam. Usudio bih se reći da sam kreacionist, apsolutno. Apsolutno sam kreacionist, u punom smislu te riječi. Da. Bravo. Ta kreacija je najbolje izražena kad si u Petrinji ili Susak ili Zagreb? Pa sve nosi svoje minuse i pluseve, mislim. Imate inspiracije i u Zagrebu, lagao bih
vozim se tramvajem 17 i pišem znaš, na mobitelu neku pjesmu u bilješke. Ali da svaki prostor nosi svoje, znaš. Svaki prostor ima i svoje prednosti i mane i glupo mi je sad uspoređivat kak je tamo, kak je vamo. Svaki prostor je određen svojim mislim i mi smo određeni svojim nasljedstvom, svojom okolinom i svojom genetikom i kužiš. Da, roditeljima odgojem. Da. Masa stvari utječe na nas i na naš budući život. Slažem se s tobom. Koliko glazba utječe na tvoj život? To je ono što nismo spomenuli, a tu si isto tako, ja bih rekao, sve prisutan. Jedan ili dva CD-a, koliko si ih? Izdao sam album Vidonis. Mm-hmm. To je znači album koji je nastao prošle godine. Tu sam htio izbaciti sve iz sebe i rekao sam idem se zaigrat. Idem vidjeti kakav sam ja u synth popu, kakav sam ja u 80-ima u stilu ne znam, Denisa i Denisa, The Weeknda, te onda francuski synth pop pjevač koji je vrhunski, sad sam nabavio njegovu ploču i otkrio sam ga. I onda si razmišljam, ok, tu sam ispunio svoju nekakvu dječačku želju, idem sada, evo to mi je sad u planu, radim hrvatske pjesnike, uglazbljam njihove pjesme. Znači na način kao što sam ima na YouTube-u, Manifest ljubavi od Vesne Parun sam uglazbio, to još niko do sad nije i to će nadam se do kraja ove godine izaći u CD obliku, možda i u ploči, uz pomoć društva hrvatskih književnika. Da. Ok, daljnji planovi sa glazbom? Evo upravo sam ovaj tjedan imao, pišem tekst za producenta Lovru Baletića. Znači, pišem mu tekst za jednu pjesmu koja je isto tako inspirirana synth popom. Još tražimo tko će pjevati tu pjesmu. Uglavnom, ja mislim da je to rekao Čehov. Glumac treba biti full of music. Okay. Pun glazbe. Okay. Da. To znači da si ti, kad smo po pitanju glazbe, u 80-ima, u 90-ima, u nekakvoj budućnosti, di si ti privatno po pitanju glazbe? Trenutno istražujem, budući da mogu reći da sam nekako ne usavršio, nego da sam upoznat sa synth popom i sa elektronikom i sa, ja sam, ljudi su izlazili van subotom, ja sam gledao podcaste, tutoriale kako raditi glazbu, znaš. I ja sam već u tom poslu, pa usudio bih se reći od 2012. Goran Brebrić mi je prvi pokazao šta je mikseta, šta je mikrofon, šta je studio. I učio sam dosta od njega i o produkciji, i o miksu, i o montaži, i masteringu i slično. I sada sve radiš sam? Sada sve radim sam, da. Bravo, čestitam. I sada želim vidjeti kakav je vid kad se ubaci u klasiku. Okay. Radim klasičnu glazbu trenutno. Gdje se još želiš vidjeti? Želim se vidjeti u Dugom metru. Jel? Da. Zašto? Zato što želim pronaći nekakvog redatelja koji ima senzibilitet sličan mom senzibilitetu i koji će kroz taj film omogućiti meni da, osim što da istražim taj ranjivi dio sebe, da pokažem svijetu gdje se kupuju nježnosti. I želim jedan takav film napraviti. Takvu priliku? Takvu priliku, da. Ja se nadam i da će se ta prilika i ostvariti, da ćeš uspjeti u tome, odnosno da ćeš uspjeti u svemu onome što si želiš i što si planiraš, ali da će u sve to skupa i doći neka dobra, pozitivna, nova vrata koja će još više proširiti tvoje vidike, ako je to uopće moguće, jer čini mi se da po ovom razgovoru
zapravo imaš tu jednu širinu koja je potrebna da bi bio i dobar pisac, i dobar glazbenik, u konačnici i dobar glumac, jer nekako čini mi se ipak da ta gluma je ono što malo, mrvicu možda, je zastupljenije u tvom tijelu. Evo, to je moja prosudba, možda griješim, ali tako mi se čini. Hvala ti lijepo što si bio gost našeg podcasta. Hvala tebi, Daniel, puno. I za kraj ćeš mi samo reći još što bi poručio Petrinkama i Petrincima, odnosno gradu Petrinji. Podijelio bih jedan stih iz svoje pjesme sa svojim sugrađanima, da mi još uvijek živimo na istoj adresi, što god se desilo. Gađali jesmo strijelicama nebo, ali Banija, Petrinja, ovaj prostor, Banovina, kako god, nije Babilon. I još uvijek se vozimo kroz isti grad i u nekoj boljoj stvarnosti tu nikad nije bio rat. Nije krvava svaka fasada, nije sestra izgubila brata, nije stoka pomrla, sve se to događa tamo negdje, gdje je svemirski povjetarac uše bolje prilike života. Naš grad treba majku, treba naš glas, treba glas. Ja. Hvala ti lijepo, živio još jedanput. Živjeli. I pozdrav svim našim slušateljima, uskoro se ponovno vidimo.